Drage moje hanumice, salam alik, lijepi pozdrav za sve naše gledaoce i pratioce. Ja se javljam iz svoje kuhinje, Medina ovdje danas ću da spremam za vas. Danas ću za svoju obitelj da spremim pileće kocke u prirodnom umaku i posebno ću da skuham rižu za njih, a pošto on to tako vole. Ostanite uz moj video i ostavite podršku, pratite nas, podržavajte naš kanal, a sada ću da vam pokažem. Stavila sam pileće meso koje sam narizala na kocke, sam stavila lijepo da se malo isprži na par kašika ulja. Evo, piletnu sam lijepo ispršla, malo samo da toliko da dobije lijepu boju i sad ću da povadim vani u tanjir, Meso je već na tanjiru, a sad u isto ulje sam narizala na 2 glavce crvenog luka i 2 čehre bijeloga luka. I sad ću to da brzo podjenstam i kad se izdjensta onda ću da dodam ostale stvari. Ovaj put sam narizala na krupnije komade zato što ću poslije pasirati kad stavim ostale stvari, kad luk ako Bog da dobije boju, onda ću da ispasiram sa paličnim mešalnikom. Ostanite do kraja videa sa mnom pa ćete ako Bog da vidjeti kako ja pripravim. Evo, dragi moji, luk je lijepo dobio boju, morate pogledati. I sad ću ako Bog da, a ovdje sam izmiješala, ovdje sam izmiješala 2, 4, 6 veliki ovi kašika supeni sam izmiješala, stavila brašna i 1 litar vode. Ovdje sam si još spremila pola litre vruće vode, pa ću vidjeti ako mi bude premalo ću ja da ću da dodam još one pola litre. Ako Bog da, inšalna. I sad ću ja to staviti lijepo u luk tamo. Sad sam dodala onu vodu sa brašnom, malo izmiješam i malo neka baci ključ i onda ću da vidite kako se lijepo gusnije, znači prežesto, ako moram još da dodam vode. Dodat ću još oni pol litre što sam vam rekla, da sam sve priprala ako bude potrebno. I onda ću ja, ako Bog da, inšalna, da ja stavim so, vagetu, peršun, papriku i tako te sve začine, pa vi morate naravno staviti ono što sami volite. Ali ja najviše koristim peršun, korijandar, recimo luštrek, origano, sve zavisi ko šta voli. Ali osnovica je ta da je so, biber i vegeta. A onda bom dodajete sve začine po želji koje vi volite. Evo, dragi moji, znači ja sam dala, da vam kažem šta sam ja dala, kaška soli, kaška vegete, ova neravno puna. Dodala sam baziliku, dodala sam šetraj, stavila sam malo prstohvat dimljene paprike, dimljena paprika mnogo obogati ukus, i dodala sam kajanski poper, eto, moji to tako vole. Sad ću ja, ako Bog da, to kad baci ključ, kad ovako dobro izmišam, evo pogledajte kako je lijepo. Pitat ćete me vjerovatno zašto savi miješam, eto tako mi nešto to, kaže naš narod, naišlo. Možda čak neću ni miksati jer je tako lijepo. Pogledajte kako je lijepo. A znate koji ima lijep ukus? Jer baš, znate zbog čega je tako prirodan ukus? Zbog toga luka, crvenog i bijelog, i onda se lijepo napravi onaj dole, od luka samoga. Ona vodica lijepo kad se uhvati dole. Možda se, jer imam svjetla 2 upalita pa je možda i svjetlije. I sad ću, ako Bog da, kad je to proključala, da stavim ovo isto meso, ovako bismilatom. I sad ostavim, promiješam opet i ostavim, lijepo smanjim, nek se lijepo kuprska jedni 20 minuta dok se riža ne napravi. Uklopim lijepo bismilatom i stavim lijepo da se, dok ja riž skuham, ono će biti isto te kocke gotove. Danas sam se odlučila za kocke
Možda djeca čekaju kako se zove, odresce, zreske, ali eto nešto kad sam meso prala, rekao kocki baš nije bilo dugo, pogledajte kako će biti lijepo mašana. Eto sad ću ja da smanjim ako Bog da i nek se to istiha kuha dok rižu ne napravim. Evo riž sam stavila kuhat. Znači ja sam odmjerila sa čašom 2 bake čaše i 2 čaše riže i 3 vode i stavila sam kašicu sol i sad lijepo uklopim kad je proključalo i smanjim i ostavim dok se ne skuha. Ovdje je moj umak, lijepo sam ga pokrila, ovi kocke u prirodnom umaku. Tako sad uklopim. I sad dok se moja večera sprema, ako Bog da, ja ode da popijem šolc kafe nakon posla, nakon radnog cijelog dana, da malo duhnem na balkon i ako Bog da se vraćam kasnije kad bude napravito. Dragi moji, evo moja večera je spremna, ovako sam malo dekorisala. Evo pogledajte kako je lijepo. Kocke, znači pileće kocke u prirodnom umaku. Podržite naš kanal, pratite nas. Hvala što ste ostali sa mnom. I ako Bog da u sljedećim videima se vidimo i pratimo. Ćao!